Predložene su sljedeće momčadi. Bejzbol klub Nada SSM osvojili su prvo mjesto u prvenstvu Hrvatske. Malo nogometni klub Split Tomi osvojili su Kup Hrvatske. Ragbi klub Nada, prvaci regionalne lige, prvaci Hrvatske R15 i R7 i pobjednici Kupa Hrvatske. A nagradu će im predati legendarni splitski nogometni trener gospodin Špaco Poklepović. Je li ovdje? A bit će da onda postao trener Hajduka kad ga nema, ko zna, nema gospodina Špace, sad ne znam ko će predati nagradu ovdje nazočnima, Igora, Igora, evo Igor će preuzeti tu dužnost. Dakle, najbolja muška momčad Splita za 2014. godinu je... Malo nogometni klub Split Tomi. Nagradu ime kluba primit će gospodin Ivo Zoković, inače predsjednik kluba. Pozdraviti ovdje prisutne gospodine Zoković. Pa naravno, želio bih se zahvaliti Splitskom savezu sportova na ovoj prestižnoj nagradi. Želim pozdraviti, zahvaliti se cijeloj momčadi, stručnom stožeru kluba, upravi za ovaj veliki uspjeh i naravno našem pokrovitelju tvrtki Tomi, bez čega ovakvi veliki rezultati ne bi mogli biti, a nadamo se da ćemo uskoro donijeti gradu još novih trofeja. Hvala lijepa, to nije sve. Do gradonačelnica gospođa Ida Batarello uručit će vam prigodan ček u iznosu 10.000 kuna. To je dar grada Splita.